Ne, mislim za pravo na izbor samo. Za pravo na izbor čega? Za pravo na izbor svih građana. Mi smo se okupili ovdje da zapravo stvaramo tolerantnije i uključivije društvo. To je jedini cilj ovog piknika. Piknik solidarnosti. Kad bi po ovome pobačaj u Hrvatskoj trebao biti zabranjen? U kojem tjednu? Ili mjesecu? Dakle, piknik solidarnosti se održava upravo istoga da se poruke i vrijednosti i svjetonazori, da se mogu okupiti ljudi i svi sugrađani koji razmišljaju o tolerantnim osiku na jednom mjestu. To je sasvim slučajno da je baš u vrijeme Hoda za život, ili? Ništa nije slučajno u životu. Hvala.